večer, dragi gledatelji. Moje ime je João Relić Macedo. Dobrodošli u još jedan dio serijala Isusov život. Večeras je treća i posljednja epizoda ovog vikenda u kojoj se fokusiramo na poziv koji Isus upućuje svima nama u Mateju 11. poglavlju od 28. do 30. stiha. Ako do sada niste bili u prilici pogledati prva dva dijela, preporučio bih vam da odete, pronađete ta dva videa, pogledati ih i onda se vratiti na ovaj video. Tako ćete moći bolje razumjeti o čemu ćemo večeras razgovarati. Prve večeri smo pogledali sam poziv. Što je Isus govorio? Na što nas je pozivao? A onda smo sinoć proučili njegovu povezanost s pričom o učenicima koji su trgali žitarice i jeli ih na šabat. Večeras ćemo proučiti vezu između poziva i priče o ozdravljenju čovjeka sa usahlom rukom. Ovu priču možemo pronaći u Mateju 12. poglavlju od 9. do 14. stiha. Večeras vas pozivam da ovu priču čitate sa mnom. Matej 12, 9 do 14. Ja ću čitati iz suvremenog hrvatskog prijevoda, gdje tekst kaže sljedeće. Odande je otišao u njihovu sinagogu, gdje je bio neki čovjek s usahlom rukom. Neki su Židovi upitali Isusa s namjerom da ga optuže. Je li dopušteno liječiti na šabat? Isus im je rekao, tko od vas ne bi uhvatio i izvadio svoju jedinu ovcu ako na šabat padne u jamu? A čovjek je mnogo važniji od ovce, zato je dopušteno na šabat činiti dobro. Zatim je rekao onom čovjeku, ispruži ruku. Čovjek je ispružio ruku i ruka mu je postala zdrava kao i druga. Farizeje su izašli i počeli smišljati kako da ubio Isusa. Jedna od najdražih uspomena koje imam iz djetinjstva bili su vikendi provedeni s prijateljima mojih roditelja u jednom od naših nacionalnih parkova u Portugalu. S vremena na vrijeme iznajmili bismo veliku kuću pokraj nacionalnog parka Jerez na sjeveru Portugala. Tata bi pozvao još dvije obitelji koje su poput njega voljele provoditi vrijeme u prirodi i tamo bismo bili cijeli vikend. Polako, ali sigurno, sam se jako zbližio s tim prijateljima. A budući da smo to radili prilično redovito, a ja sam bio tek tinejdžer, prirodno je da sam se počeo ugledati na te prijatelje i smatrati ih nekakvim uzorima. Ali jedan član moje obitelji nije ih volio kao ja. Jednog dana, tijekom jednog od onih vikenda u Jerezu, moj djed je došao do mene, povukao me u stranu i rekao mi, čuve se ovih prijatelja, malo su čudni. Bio sam pomalo iznenađen i pitao sam ga zašto, a on je rekao, oni ne vjeruje baš u iste stvari koje mi vjerujemo, malo su čudni, dakle čuvaj ih se. I naravno počeo sam se pitati zašto mi djed to govori. Ono što se dogodilo toga dana bilo je da je moj djed počeo jedno od svojih redovitih govora o tome kakav će biti život na nebu nakon Isusov dolaska. O, bit će super, rekao je. Svatko od nas imat će svoju malu harfu i cijeli dan ćemo provesti svirajući i pjevajući. Jedan od mojih prijatelja skočio je, to neće biti raj za mene, mrzim pjevati. Ako moram pjevati cijeli dan, svaki dan, cijelu vječnost, to će za mene biti više pakao nego raj. I to je bio razlog zašto je moj djed bio toliko zabrinut za tu obitelj. Budući da moj prijatelj nije spadao u kategoriju ljudi koji vole pjevanje, očito nije pripadao ni kategoriji ljudi koji će biti u raju.
I budući da nije pripadao toj kategoriji, očito je da pripada kategoriji čuvajte se ovih ljudi. Čuvajte ih se jer su čudni. Kada čitamo priču o čovjeku sa usahlom rukom u 12. poglavlju Evanđelja po Mateju, pitam se događa li se nešto slično i ovdje. Jer pitanje koje se postavlja Isusu, je li dopušteno liječiti na šabat, je samo krajni rezultat dugog procesa kategorizacije od strane farizeja prema Isusu. Da objasnim. Hrvatski prijevod teksta koje smo pročitali prije nekoliko minuta nam govori da su ga farizeje pitali ovo s namjerom da ga optuže. Grčki glagol koji se koristi u ovoj rečenici je glagol kategoreo, koji je u to vrijeme značio optužiti. No vi koji imate sluha za jezike, mogli biste prepoznati vezu s još jednim hrvatskim glagolom, glagolom kategorizirati. Ako jeste, upravo ste, jer kategorizirati doista dolazi od kategoreo. Naravno, ova se riječ s vremenom razvijala, gubila i dobivala nova značenja. Danas glagol kategorizirati više ne znači optužiti. No, pitam se je li značenje grčkog kategoreo i hrvatskog kategorizirati zapravo toliko udaljeno jedno od drugog. Jer istina je da u srži svake optužbe stoji prethodni proces kategorizacije. Da bismo nekoga optužili za nešto, prvo ga trebamo pokušati svrstati u nekoliko kategorija dok ne pronađemo onu pravu. Da vam dam primjer, a to je naravno hipotetično. Da bih optužio Cristiana Ronaldo da je najbolji nogometaš u povijesti, prvo bih ga morao pokušati smjestiti u nekoliko različitih kategorija nogometaša. Loš nogometaš, ne, nije to. Procješni nogometaš, nije to. Dobar, vrlo dobar, odličan, genijalan, Modrić, ne, on je očito bolji od Modrića. I konačno, kad niti jedna druga kategorija ne odgovara, onda mogu Cristiana Ronaldo staviti u njegovu posebnu kategoriju i optužiti ga da je najbolji nogometaš u povijesti. To je proces kategorizacije koji obično stoji iza svake optužbe. I to je razlog zašto tvrdim da kada čitamo da su farizeji postavili Isusu pitanje kako bi ga optužili, mi u stvari samo vidimo krajni rezultat dugog procesa kategorizacije. Proces u kojem su se farizeje, baš kao i moji djed, pokušavali shvatiti trebali smjestiti Isusa u kategoriju u redu ili u kategoriju čuvaj se jer je čudan. To je bio proces koji je započeo na kraju 11. poglavlja, kada je Isus pozvao svoje učenike da na sebe preuzmu lakši jaram od onog koji su nudili farizeji i drugi vjerski autoriteti toga vremena. Njegov jaram. Bio je to proces kategorizacije koji se zatim nastavlja na početku 12. poglavlja, kada se Isus otvoreno postavio protiv farizeja i njihovog tumačenja onoga što Židovi smiju ili ne smiju činiti subotom. Kroz sve ove odlomke trudili su se razumjeti ovaj neobičan lik po imenu Isus. Nije se uklapao u kategoriju koju su prethodno stavljali druge ljudi. Ali stvar je u tome, Isus je doista bio čudan čovjek, zar ne? Baš kao i Ronaldo, bio je u svojoj kategoriji. Sada pitanje je, postoji li nešto što objašnjava njegovu neobičnost? Postoji li neki princip koji vodi do ovih naizgled suprotnih slika istog čovjeka? I ovo je trenutak kada bih se želio vratiti nečemu što sam spomenuo u petak navečer. Isusov koncept poniznosti. Kao što sam rekao u petak, vrsta poniznosti koju Isus pokazuje u ovim tekstovima
čini se da se razlikuje od mnogih naših vlastitih definicija poniznosti. Jer iako Isus kaže da je ponizan i krotak u Matejevom evanđelju 11.29, čini se da se također ne boji suočiti s farizejima i naučiti ih lekciju o svetkovanju subote samo nekoliko stihova kasnije. A kada su ga pitali je li dopušteno liječiti subotom u odlomku koje smo pročitali prije nekoliko minuta, on ne samo da ih optužuje za licemjerje spominući ovcu koju pada u jamu, nego se također čini da liječi čovjeka na način za koji je znao da je provokativan za farizeje. Dakle, čini se da ovaj ponizni Isus ima doista čudnu vrstu poniznosti. I moram priznati da sam se, dok sam pripremao ovu propovijed, prilično namučio, jer sam i sam pokušavao razumjeti tog čudnog Isusa i njegovu čudnu vrstu poniznosti. Moram reći da nije bilo lako, ali na kraju ovo je zaključak do kojeg sam došao. Vodeći princip iza Isusove čudne vrste poniznosti bila je njegova istinska briga za ljude oko sebe, a posebno za one koji su bili potlačeni. Zapravo, riječ kojom se opisuje u Matoju 11.29, a koja je na hrvatski prevedena sponizan, također bi se mogla prevesti kao niskoga statusa ili smanjene moći. Značenje, ne poniznost u psihološkom smislu, već poniznost u socioekonomskom smislu. Što i nije tako čudno ako stvarno razmislite o tome. Uostalom, nije li to stolarov sin? Sin Marije? Žene koje su drugi vjerojatno gledali s prezirom nakon što je zatrudnjena prije nego što se udala. I budući da je to bio slučaj, njegov odnos prema onima koji su trgali žitarice da bi jeli i prema onima kojima je bilo potrebno ozdravljenje bio je bolji nego što bi odnos farizeja to ikad bio. Da, moji prijatelji, Isus kojeg nalazimo u ova tri odlomka vjerojatno je i sam bio društveni izopćenik kojemu je, za razliku od farizeja, većinu njegovog života nedostajala društvena, politička i vjerska moć. A to je značilo da se on zapravo mogao odnositi prema onima koji su u subotu trebali trgati žitarice da bi jeli i prema onima kojima je bilo potrebno ozdravljenje. Otuda je proizašla njegova čudna vrsta poniznosti, iz njegove istinske brige za druge ljude, posebno za one koji su bili potlačeni. Poniznost kojega je navela da vrlo lako ostaviti po strani vlastiti ego kako bi se žrtvovao za druge, da, ali i poniznost kojega je tjerala da se zauzme za one koji su još manje privilegirani od njega, kad god je to trebalo učiniti. Doista, čudna vrsta poniznosti. Ovaj vikend smo govorili o Isusovom pozivu. Jučer smo govorili o činjenici da nas u Mateju 11 Isus poziva na istinski odnos s Bogom. Odnos koji je dublji od bilo kakvog vanjskog iskazivanja religioznosti ili pravednosti. No, čitajući priču o ozdravljenju čovjeka sa usahlom rukom, čini se da nas Isus također poziva i na nešto drugo. Poziva nas da se također držimo njegove neobične vrste poniznosti. Poniznost koja ne zahtjeva samo žrtvu, već poniznost koja se temelji na istinskoj ljubavi prema onima oko nas. Poniznost koja nas vodi do toga da smo u stanju svoje vlastita očekivanja koje imamo prema drugima žrtvovati kako bismo im omogućili prostor koji im je potreban za njihovo osobno putovanje s Bogom. Poniznost koja nas, kad god to je potrebno,
tjera da ustanemo i branimo nekoga od tuđih optužbi. Ovo bi također mogla biti važna poruka svijetu u kojem živimo, a koji je, čini se, pogođen strukturama moći. Ovom svijetu kriminala, ratova, gladi, autoritarnosti, rodnih razlika u plaćama i rasnih nejednakosti. Svijetu kojemu očajnički trebaju ljudi koji bi baš poput Isusa mogli biti pomalo čudni, djelovati drugačije od drugih, mogli se boriti za drugačije vrijednosti od ovih. Ljudi koji se usude biti čudni i čineći to odražavaju Bogom danog slugu Isusa Kriste. Dakle, dok zaključujemo naše proučavanje Isusov poziva ovog vikenda, pozivam vas da prigrlite čudnu vrstu poniznosti koje Isus pokazuje u ovim tekstovima. Poniznost koja je vođena našom ljubavlju jednih prema drugima i ljudima oko nas. Poniznost koja nas ne ostavlja ravnodušnima prema tuđoj patnji, već nas zapravo tjera na djelovanje. Poniznost koja nas tjera da se zauzme za one kojima je najpotrebnije. Moja želja je da svi imamo tu čudnu vrstu poniznosti u teškim vremenima u kojima živimo. Dopustite mi da se pomolim zajedno s vama. Dragi Bože, danas ti želimo zahvaliti što znamo da si uvijek spremni stati u našu obranu. Želimo ti zahvaliti za sve situacije u kojima si to već učinio. Želimo ti zahvaliti za tvoju neobičnu vrstu poniznosti. Ali također tražimo da ovu neobičnu vrstu poniznosti staviš u naša srca. Ne samo da bismo imali pravi odnos s Bogom, kao što smo spomenuli nekoliko puta ovog vikenda, nego da možemo istinski brinuti za one koje su oko nas. Tako da u svemu što činimo ne budu vidljiva naša lica, naša ljubav i naša služba, nego tvoje lice, tvoja ljubav i tvoja milost. Stavi ovu želju u naša srca, ne samo danas, nego svakog dana našeg života. Molimo te ovo, u Isusovo ime. Amen. Dragi gledatelji, bilo mi je zadovoljstvo provesti ovaj vikend s vama. Naše proučavanje Isusova poziva ovdje završava, ali naše proučavanje Isusova života nastavit će se. Ako to niste učinili do sada, ne zaboravite se pretplatiti na ovaj kanal i aktivirati obavijesti kako biste saznali da su objavljene nove emisije. Laku noć i vidimo se uskoro.